Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Hrvatska danas slavi Dan državnosti u spomen na konstituiranje prvog demokratski izabranog višestranačkog sabora prije 35 godina. Datum Dana državnosti, te što se točno ovim danom slavi, mijenjalo se u više navrata, što je očekivano izazvalo zbunjenost kod građana koji danas nerijetko ni ne znaju što točno obilježavamo. Dan državnosti obilježavao se na današnji dan sve do 2001. godine, kada ga je SDP-ova vlada zamijenila 25. lipnjem, datum kada je 1991. godine donesena ustavna odluka o uspostavi suverene i samostalne Republike Hrvatske. Odlukom HDZ-ove pak vlade iz 2019. godine Dan državnosti ponovno je vraćen na 30. svibnja, što je već tada izazvalo nezadovoljstvo dijela građana. Ova politička prepucavanja oko za državu važnih datuma, kao i činjenica da u novijoj hrvatskoj povijesti ima veliki broj značajnih dana od kojih se nekoliko također obilježava, doveli su i do toga da mnogi, nažalost, i danas ne znaju što točno slavimo na Dan državnosti. To je naš dan kad smo oslobodili našu zemlju. I red je da se to čuje, da se to vidi, da naša mlada generacija zna kad je praznik pravi praznik naše Republike Hrvatske. Rođenje Republike, ne ostvarenje Republike. Tada je osnovana Republika. I zato slavimo, tako? Kako da ne, prvo priznanje Hrvatske Republike. Dan kad je priznata naša zemlja 1992. To je naš. Menjali smo do duše, pa onda sad smo se ustali na tom datumu, mimohodi i tako dalje. A ima i onih koji su iskreni. Pa ne znam da ti kažem. Od silnih problema ne mogu vam ništa reći. Bitno da se ne radi, a to se vidi po kafićima, onda ja znam, pošto sam ja u penziji, i onda je to tako. Među rijetkima koji znaju što danas slavimo ima i onih koji smatraju kako je Dan državnosti trebao biti na drugi datum. Slavi se Dan HDZ-a. A jedini pošteni pravi dan bi bio ili 15.1. kad nas je priznala Europska unija, ili kad nas je priznao Vatikan, ili kad smo proglasili nezavisnost u 10. mjesecu. To su jedini pošteni datumi, pravi, normalni, a ovo je Dan HDZ-a. Mislite da ne bi trebali slaviti? Ne bi trebali taj dan slaviti zato što je to Dan HDZ-a, ne dan kad bi trebalo biti državni praznik. Kad se Sabor osnovao, da, to se obilježava, ali to je malo u raskoraku sa predsjednikom države i predsjednikom Sabora. Ja ne znam šta bi bilo ispravno. Zašto kažete u raskoraku? Što potrebno? Pa jedan tvrdi nešto drugo, drugi drugo i ne zna se šta bi se slavilo. To, eto, oko ničega se svađaju. Ja nisam to obilježavala, ja sam 25. To sam obilježavala, sad nemam pojma zašto sada to prebacio Plenki. Ne znam. Mi još nismo ni počeli rat. Kako je to prebacio? 22. Dan antifašista, a 25. jer brat mi je bio sahranjen. 20. Pa da, poslije antifašista 23. brat mi sahranjen 6. Onda smo obilježavali još. To je prije 15-16 godina. Iako ima nesuglasica oko toga treba li slaviti današnji dan, te koji bi datum trebao biti Dan državnosti, svi se slažu kako je građanima zasigurno dobro došao produženi vikend. Ima li li razloga slaviti ovakve datume? Pa imamo, samo što u našoj državi ima previše praznika. Ne znam koliko će sad biti idući mjesec, ali bit će ih sigurno 3-4 sad. A na koji ima razlog, neko nema, ja ne znam. Šta ja znam, meni je sve jedno, nek se slavi. Nikom ne branim ništa. Svako ima pravo slaviti šta hoće, tako? Ima li razloga za slaviti tako? Pa, znate šta, ima i nema, vidite šta se dešava. Kad neko nešto pokrade, onda ga u popravni dom strpaju u Sabor, to je kao za popravak. To se ljudima ne sviđa, pogotovo meni kao hrvatskom branitelju. Treba, pogotovo u svibnju. Zašto? Da se ljudi odmore. I da naravno obilježimo svoju samostalnost. Ja sam zato da se sve slavi, pa onda slavlja nikad ne fali. A oko Dana državnosti stanovnici Osječkog Juga 2 slave dan svoje gradske četvrti. Program proslave naime traje čak 4 dana. Jučer je održana i svečana sjednica Vijeća gradske četvrti, a sve završava svetom misom u nedjelju.
Jug 2 jedan je od najmlađih dijelova grada Osijeka, kako po vremenu kada je počela njegova izgradnja i širenje, tako i po prosječnoj starosti stanovnika uz brojne mlade obitelji. A i mladi i stari s Juga 2 proslavu dana svoje gradske četvrti započeli su jučer. Među ostalim održana je prijateljska nogometna utakmica, položeni su vijenci za najzaslužnije što je Jug 2 dio nepokorenog grada, branitelje, te je održana i svečana sjednica vijeća gradske četvrti. Na njoj se moglo čuti kako Jug 2 posljednjih godina napreduje krupnim koracima. Dokaz toga su brojne obnovljene ulice, brojne ceste, dječja igrališta bih posebno istaknuo, obzirom da smo nedavno prije nekakvih mjesec dana otvorili jedno zaista novo, veliko, impresivno dječje igralište. Obnovili smo drugo dječje igralište kod naše dvorane. Isto tako trudimo se znači zaista sve nogostupe na koje nam ukažu naši sugrađani, a koje sami vidimo obnoviti i nadamo se da ćemo u tome i dalje nastaviti, naravno uz uspješnu suradnju koju sada imamo sa gradom Osijekom. U ime grada Osijeka Jugovcima je dan njihove gradske četvrti čestitao izaslanik gradonačelnika, direktor Unikoma Igor Pandžić, koji je i sam s Juga 2. Tom je prigodom podsjetio i koji su gradski projekti provedeni u ovoj gradskoj četvrti. Zadnjih par godina Jug 2 smo obnovili komunalno i infrastrukturno i na visokom nivou, znači 21 ulicu smo obnovili, odnosno rekonstruirali, napravili 2 dječja parka, spasili Bajeru od isušivanja i predstavili neka nova rješenja. To ćemo evo i sada napomenuti, znači čekamo još projektnu dokumentaciju vodovoda za Lošinsku ulicu koja bi trebala ići u punom jeku, znači od nogostupa, biciklističke staze, javne rasvjete, proširenja kolnika. Dodaju i kako bi velika rekonstrukcija Bajera na Jugu 2, koja je najavljena na prošlogodišnjem obilježavanju Dana gradske četvrti, trebala krenuti nakon ljetne sezone, a u skoroj budućnosti trebala bi započeti realizacija projekta novog gradskog kvarta uz Bajer. Krenut ćemo sa krčenjem na Bajeru i onom idejnom rješenju koje smo im predstavili prije godinu dana. Ono što je tu bitno za reći da su u planu i katoličko groblje koje je pored Bajera, ali i urbanističko arhitektonsko rješenje koje je izabrano nedavno na natječaju gdje je to prvo plan, odnosno nakon dugo vremena prvoplansko naselje koje će se graditi u gradu Osijeku. Obilježavanje Dana gradske četvrti Jug 2 nastavljeno je i danas nizom sportskih događanja i druženjima izviđača, a uskoro počinje i koncert Puhačkog orkestra na pontonu Bajera, zatim i koncert Koktel benda, a u 21:30 i vatromet. Sutra se održava utrka, braniteljski sajam i sofa party, dok je za nedjelju najavljena misa u crkvi Svete obitelji. Obilježen je Svjetski dan multiple skleroze, kronične bolesti središnjeg živčanog sustava koja pogađa sve veći broj ljudi. Tim povodom Društvo multiple skleroze Osječko-baranjske županije organiziralo je simbolično okupljanje na Osječkoj promenadi kako bi podigli svijest i pružili podršku oboljelima. Multipla skleroza kronična je bolest središnjeg živčanog sustava. Najčešće pogađa osobe između 18. i 50. godine života, a zbog nepoznatog uzroka i nepredvidivog tijeka predstavlja veliki izazov za oboljele i njihove obitelji. Multipla skleroza inače kolokvijalno se naziva bolest tisuću lica. To nije bez razloga s obzirom da svaka osoba ima drukčije simptome, različitog intenziteta, tako da veoma često ju je teško prepoznati, međutim danas sa napretkom medicine dijagnostika je puno brža, liječenje je puno dostupnije nego što je bilo prije, tako da multipla skleroza danas kronična bolest kojom se da živjeti. Povodom Svjetskog dana multiple skleroze koji se obilježava 30. svibnja, Društvo multiple skleroze Osječko-baranjske županije organiziralo je zajedničko druženje na Osječkoj promenadi. Okupljeni članovi simbolično su dočekali trenutak kada je pješački most zasjao u narančastoj boji, kao znak podrške oboljelima i podizanja svijesti o bolesti. Ovogodišnja kampanja ide pod motom Male pobjede, velike priče. Dakle, ona označava svaki naš mali korak koji neko od nas da. Izgleda tako malo, možda mali korak za čovječanstvo, ali veliki za osobu koja je oboljela, tipa od toga da je osoba uspjela sama staviti naušnicu, do toga da je neko sjeo na bicikl nakon 3 godine odvozio možda krug oko naselja ili tako nešto slično. Udruga broji 130 članova, dok na području Osječko-baranjske županije od multiple skleroze boluje više od 300 osoba, iako se pretpostavlja da je stvaran broj i veći. Iz udruge poručuju kako su otvoreni za sve zainteresirane, jer bez obzira na članstvo, njihova vrata i podrška dostupni su svima. U kršćanskom svijetu jučer je 40. dan od Uskrsa, obilježena svetkovina Uzašašća ili Spasova.
Taj dan posebno se slavi u Retvali u Osijeku među pripadnicima mađarske nacionalne manjine. Mađarsko tradicijsko ruho, glazba, plesi i veselo raspoloženje ponovno u ulici Šandora Petefija u Retvali na dan Svetkovine Spasova, posebnog vjerskog blagdana mađarskih Kalvina i crkvenog goda Mađarske Retvale u Osijeku. Sa velikim ponosom možemo reći da i ove godine tradicionalno održavamo proslavu Spasova, goda Mađarske Retvale, koji tradiciju održavanja i njegovanja ima od negdje 48. godine prošlog stoljeća kada su se na Pampasu radili kirvaji, a evo mi tradiciju držimo tako što prvo u reformiranoj Kalvinskoj crkvi bude svečana misa, nakon njega dolazi do okupljanja glazbenika, svirača, folkloraša, imamo svečani mimohod na kojem nas prate naši susjedi koji rado postave stolove i dočekaju sve pićem, slasticama ili eventualno slanim nekakvim specijalitetima. Mimohod traje po prilici sat vremena i nakon njega dolazimo u prostorije društva gdje poslužujemo tradicionalno mađarska jela. Ove godine su to grah, paprikaš i kobase. Pokrovitelji i ovogodišnje manifestacije bili su Savjet za nacionalne manjine Republike Hrvatske i grad Osijek. Glazbena, kiparska i keramička. Samo su dio radionica 22. međunarodne kolonije mladih u Ernestinovu, u kojoj se uključilo preko 90 darovitih sudionika u starosti od 10 do 18 godina iz cijele Hrvatske i šire regije. Radionice traju do nedjelje kada će njihovi radovi biti izloženi. Već više od 50 godina kolonija Kiparske naive pronalazi svoj dom u Ernestinovu. Iako dolazi iz malog sela, 12-godišnji Maro ponosno ističe kako se ondje čuva velika kulturna baština, no njemu je ipak najdraži dio onaj stvoren za djecu, kolonija mladih, koju se svake godine s nestrpljenjem vraća. Kolonije su mi zapravo najveća mogućnost da zapravo dobijem taj doživljaj te umjetnosti i na kolonijama razvijam sva svoja zapravo te vještine i dobijam inspiraciju. Najviše volim ići na Kiparsku, to sam išla zadnjih 5 godina. Tamo mi je uvijek zabavno, imam puno prijatelja iz škole koji idu na isto tu na radionicu i uvijek se lijepo zabavimo, bude mi ovdje lijepo i prekrasno je ovaj doživljaj. Od kiparske, keramičke, slikarske do plesne radionice, više od 90 djece će raditi na svom umjetničkom stvaralaštvu. Zato će se Mija ove godine okušati na ilustraciji, jer kako kaže, tamo mašta može gdje god ona poželi. Kad sam bila mlađa, krenula sam crtat i najviše mi se sviđalo ovako gledati crtiće, pa sam htjela onako da napravim i na papiru, da napravim scene, pa sam krenula crtati u kvadratiće te stripove i to sam dobila tu ljubav za crtanje stripova i takih slika. Već 22 godine Ernestinovo postaje ljetno utočište mladih umjetnika iz Hrvatske i okolnih zemalja. I dok se lica iz godine u godinu često ponavljaju, kreativni izražaj svakog puta poprimi novo ruho, jer se s temom mijenja i pogled na svijet. Svaka naša kolonija ima svoju određenu temu, znači svake godine jedna posebna tema, a ove godine tema nam je promjena. Jer isto tako naša kolonija sada prolazi kroz neke velike promjene. I ono što nas sad jako veseli, na što smo strašno ponosni, je što se trenutno izgrađuje dječji kreativni centar u Ernestinovu, što je jedan jako veliki uzbudljiv projekt i nadamo se da ćemo odseliti zapravo našu koloniju u taj kreativni centar. I dok se kreativni centar još gradi u sjeni drveća i pod prstima punim boje i gline, već sada raste jedna nova generacija umjetnika. A što je njihova mašta i kreativnost proizvela pod ovogodišnjom temom, otkriće u nedjelju od 15 sati na svečanoj izložbi svojih radova. A sada odlazimo i do Bilja u Baranji, gdje je praznično prijepodne proteklo u znaku dječje radoznalosti. Na jedinstvenom edukativno-zabavnom događaju u perivoju dvorca Eugena Savojskog, djeca i njihovi roditelji imali su priliku sudjelovati u potrazi za blagom.
Dobar dan, dobrodošli na današnju potragu za blagom. Potraga za blagom se zove Lovci znanja i pijuni istine. Ovako je započela mala istraživačka avantura u Bilju koju je za prazničko prijepodne Dana državnosti za djecu i njihove roditelje u perivoju dvorca Eugena Savojskog organizirao Biljski kulturno-razvojni centar. I imam u torbi jednu malu mapu, sad ću vam je pokazati. Čekaj, je li to šak? Koju sam našla? Nemoj sad sve udavati. U avanturu povezanu s prirodom, šahom i lokalnom poviješću okupljena je povela dvorska pripovjedačica. Tura je motivirana samim Eugenom Savojskim, dvorcem, ovom ovdje lokacijom i kroz cijelu priču se proteže priča o šahu. Eugen Savojski kao veliki strateg, ljubitelj šaha, tako smo i u ovu današnju potragu za blagom ubacili šah. Na kraju ture će nas dočekati šahovski klub iz Osijeka sa svojim velikim figurama i velikim šahom ovdje na platovu. Osim toga, dakle, imat ćemo 6 postaja na kojim ćemo stajati. Vezat ćemo sam nastanak zemlje, dakle, prvo bila voda, pa se onda pojavile planine, pa ćemo doći do Kopačkog rita, pa ćemo pričati nešto o Kopačkom ritu, pa ćemo rješavati zagonetke i, kažem, na kraju igramo i upoznajemo veliki šah. Ovakvi događaji uvijek privlače pozornost djece i roditelja, što je pokazala i ova biljska edukativno-zabavna potraga za blagom. Kulturni razvojni centar se trudi da u nastupajućem vremenu da svaki mjesec poboljša kvalitetu programa, pa smo tako osmislili ove potragu za blagom, pa storytelling ture. Jedna se održava na Biljskom jezeru, na Staroj Dravi, 2 su tu. To nije samo za stanovnike Bilja i okolice, nego i za naše turiste koji tu provode vrijeme. A vrijeme provedeno u prirodi uz dozu zabave i edukacije svima bi, a posebice djeci, uvijek moglo dobro doći. S ove potrage svi su kući otišli s lijepom uspomenom, a neki, kako smo doznali, i s posebnom kraljevskom titulom. Osijek je grad sporta i rekreacija, posebice trčanja. U gradu već neko vrijeme djeluje Vi-Run trkačka zajednica, koja okuplja brojne trkače i trkačice iz Osijeka, a poseban je naglasak na novim trkačima koji tek ulaze u ovaj zdravi rekreativni sport. Osijek pruža idealne uvjete za rekreativno trčanje. Staze su odlične od Drave i promenade preko Pješačkog mosta, a brojni su trkači koji nastupaju za razne udruge i klubove. Jedna od maratonki koja se ovim sportom bavi 5 godina, Aleksandra Gvozdanović-Debeljak, pokrenula je udrugu Vi-Run, koja tek treba biti službeno i osnovana. Vi-Run je inicijativa koju sam pokrenula prošle godine u 3. mjesecu na zahtjev, odnosno na interes mnogobrojnih trkača koji su trčali do tada u Adidas Runners Osijeku, gdje sam bila na mjestu kapetanice i tako stekla neko iskustvo vođenja grupe, trkačkih grupa, i tako su se ljudi zainteresirali. Sve veći i veći broj Osječana je dolazio na naše treninge i kada je projekt Adidas Runners Osijek završen, oni su i dalje ostali zaljubljenici u trčanje i tako na njihov zahtjev sam u biti ovo i pokrenula. U grupu trkača u zajednici Vi-Run su uključeni različiti profili ljudi, različiti godišta, forme i iskustva u trčanju, a samo trčanje u grupi potiče ih da pomiču svoje granice i postignu rezultate o kojima su prije samo maštali. Poučena svojim iskustvom, Aleksandra sada to prenosi na nove trkače. Naše nekako vrijednosti su posložene da prvo brinemo o svom zdravlju, o svom mentalnom zdravlju, nekako punjenje baterija nakon radnog tjedna, opuštena atmosfera, pozitivna energija na treningu. Okupljamo znači sve početnike, iskusne trkače, znači nebitno jeste li tek krenuli s trčanjem ili želite početi trčati, a ne znate kako, nemate neku podršku, možete doći kod nas u grupu, treninzi su besplatni i svima dostupni. Članovi zajednice Vi-Run u godinu dana već su nastupili na 2 utrke, a i promovirali prve polumaratonce na tradicionalnoj osječkoj utrci Ferivi polumaratona. Aleksandra je u 5 godina otrčala već 10-ak polumaratona, a istrčala i svoj prvi maraton prošlog listopada u Ljubljani. 5 godina je dosta ako si zaista redoviti, ako si discipliniran u trčanju. Pa evo, dobila sam tu nekakvu volju i želju za treniranjem. Vidjela sam puno tih benefita koje mi u stvari trčanje da, i onda su ti polumaratoni onako spontano došli, pogotovo što i ti polumaratoni i ta druženje na utrkama i taj osjećaj nakon
on istrčanih 21 km zaista je poseban i nekako evo to je onda kruna tvog rada i ulaganja svega onoga što si ti dao u trčanje, trčanje ti to vrati, tako da evo to je spontano došlo. Za sada su im trenizi sredom u 19 sati te subotom u 9:30, a nalaze se na plavoj stazi kod pješačkog mosta. Viran zajednica ima i društvene mreže na kojima se možete svi prijaviti i dogovoriti treninge trčanja. Oni su svima dostupni, besplatni i prilagođeni početnicima, a kao treneri učit će ih i iskusni trkači i maratonci iz Osijeka. U Osijeku sutra od 10 sati započinje konvencija ljubitelja društvenih igara Olimpos. Manifestacija okuplja sve generacije zaljubljenika u društvene igre, a posjetitelji očekuju cjelodnevno igranje, kvizovi, turniri, radionica bojanja minijatura te dobra atmosfera i druženje na adresi Šandora Petefija 1. Ulaz je slobodan, a svi zainteresirani pozvani su da sudjeluju u jedinstvenom danu igre i zabave. A naš Kristijan Božarov je večera za vas pripremio prognozu vremena. Evo kakvo nas vrijeme očekuje za vikend. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano i većinom suho, tek ponegdje je moguć poslijepodnevni pljusak. Vjetar slab, sjeverni. Jutarnja temperatura će se kretati od 10 do 12, a najviša dnevna od 26 do 28 stupnjeva. Subota će u Osijeku i okolici biti sunčana i uglavnom bez padalina. Puhat će slab sjeverni vjetar. Temperatura ujutro od 10 do 12, danju od 26 do 28. Bioprognoza će biti povoljna. U nedjelju će biti pretežno sunčano i vrlo toplo, poslijepodne i vruće. Vjetar slab, južni. Jutarnja temperatura od 11 do 14, a najviša dnevna od 28 do 30 stupnjeva. Ponedjeljak donosi pretežno sunčano vrijeme, poslijepodne ponegdje s umjerenom naoblakom. Puhat će slab vjetar južnih smjerova. Temperatura ujutro od 12 do 15, danju oko 30 stupnjeva. Bilo je to sve u vijestima, poštovani gledatelji. S vama smo ponovno sutra u 18 sati i 30 minuta. A do tada vam želimo ugodan ostatak večeri. Doviđenja.